Dobro, ovih dana je posebno na društvenim mrežama vrlo intenzivno komentiran istup Ingrid Antičević-Marinović, zastupnice u položaju promatrača u Europskom parlamentu. Jeste li to pratili, možda komentirali, možda se i nasmijali? I zašto naši europromatrači, eurozastupnici, europromatrači govore jezik koji ne znaju govoriti, ne služe se svojim materinjim hrvatskim jezikom koji na kraju krajeva postaje službeni 13. srpnja, jedan od službenih jezika Europske unije. I osigurani su prevoditelji. Zašto se igramo na takav način? Pa to govori o jednostavno jednoj bolnoj činjenici da ova vlada ima ljude na mjestima koji ne da nisu kompetentni, nego nisu dovoljno ni obrazovani ni stručni da mogu sudjelovati u onome u čemu jesu. Naime, za raditi na recepciji običnog hotela, hostela ili autokampa treba govoriti bar dva strana jezika, a naš političar je u stanju doći u Europarlament i ne znati engleski, nego sramotit i Hrvatsku i sebe i sve oko sebe i stranku na kraju krajeva koju predstavlja, jer ta stranka koja ju je poslala gore se mora sramiti najviše toga, jer ona nije otišla svojevoljno gore, nego ju je poslala neka stranka. Prema tome, takvu sliku Hrvatske predstavljati u svijetu je vrlo neodgovorno, neozbiljno i tužno. Jednostavno kažem, ljudi koji idu u Europarlament bi morali zadovoljiti neke osnovne kriterije, a to da govore bar engleski jezik, ako ne još bar dva strana jezika. Ja ne mogu vjerovati da jedna velika hrvatska stranka nema osobu koja dobro govori engleski jezik. Ovo je sramota, ovo je sramota stranke. Da, pa dobro, ima među promatračima našima ljudi koji zaista izvrsno govore. Ima, naravno da ima, ali upravo o ovoj osobi, ovoj osobi nije prvi put da se ovako blamira sa stranim jezikom. Prema tome... Naš savjet je, vaš savjet je, gospođo Antičević-Marinović, govorite Antičević, hrvatski jezik. Ako ne zna nijedan drugi jezik, onda vas neka govori hrvatski, pod pretpostavkom da zna i hrvatski dobro govoriti, ja se nadam da zna, i da jednostavno koristi prevoditelje i da ne sramoti Hrvatsku u Europskom parlamentu kao što je do sada činio. Dobro. Idemo mi opet na izbornu situaciju i predizborno vrijeme. U Splitu zaista vrlo interesantno, živo, nikad tako kao do sad. Aktualni gradonačelnik je također najavio mogućnost, još će malo ispitivati situaciju kakva je, možda se ponovno kandidira. S druge strane, saborski zastupnik Don Ivan Grubišić otvoreno je rekao idem u utrku za mjesto župana. Mnogo je nezavisnih lista, dakle, i puno kandidata za gradonačelnika. Gospodin Ževrnja je i službeno isto tako kandidat HDZ-a za mjesto župana. Pa idemo nekakvim redom. Don Ivan Grubišić kao župan. Pa meni iznenađenje. Ja iskreno sam se nadao da će se Don Ivan kandidirati za gradonačelnika Splita, da će preuzeti odgovornost i pokušati dovesti ovaj grad u red. Međutim, vrlo me iznenadio kad je sam rekao javno na televiziji da je grad prevrući krompir za njega i da je u županiji lakše i da bi on tamo. Ja bi išao tamo gdje je teže, ako se osjećam sposobnim i moćnim i dovoljno, dakle, da imam znanja u sebi, onda bi otišao tamo gdje mogu najviše koristiti svom narodu koji me bira, a ne bi išao tamo gdje ću se sakriti u neku nišu, kako je on javno rekao, i gdje će mu biti puno lakše. Ali dobro, to je njegov stav, njegova volja. Gospodin Ževrnja od strane HDZ-a je kandidat. Načelnik općine Dugopolje. Načelnik općine Dugopolje, općine koja je apsolutno hit gospodarski u zadnjih 15 godina u Republici Hrvatskoj. Odluka autonomna HDZ-a kao stranke, ja to ne bi komentirao. Mogu samo reći da gospodin Ževrnja iza sebe ima rezultate rada. Ono čemu ja cijelo vrijeme govorim, da moraju doći ljudi koji se mogu pohvaliti s nečim da su do sada napravili u životu, a ne koji samo pričaju priče i koji kad ga pitate šta si do sada napravio, nema šta reći. Mislim da gospodin Ževrnja apsolutno ima rezultate gospodarskog rada koji je od jedne pustopoljine ispred Dugopolja napravio jednu vrlo kvalitetnu gospodarsku zonu. Prema tome,
mislim da je njegova kandidatura od strane HDZ-a, mada mislim da ništa lošija kandidatura ne bi bila i da se zadržao bivši župan koji je na toj poziciji već dva mandata, ako se ne varam, i gdje županija stvarno funkcionira vrlo solidno, mada su, moramo biti realni, ovlasti županije daleko manje nego gradova, naročito grada Splita. O proračunu da ne govorimo, on je pet puta manji od gradskog proračuna grada Splita. Dobro, situacija u gradu Splitu. Gospodin Kerum, njegova najava da će se možda ipak kandidirati. A pa eto, to je ono što je jedan naš saborski zastupnik rekao i za Ingrid Antičević kad je ona rekla ja ne vidim u čemu je problem, onda je on rekao e pa u tome i je problem što ona ne vidi u čemu je problem. Dakle, Kerum isto ne vidi u čemu je problem da se on ne bi trebao više kandidirati, on misli da bi trebao. Upravo u tome je problem. Jer gledajući rezultate rada do sada Keruma, koji stvarno, ja samo mogu iznijeti činjenice, ja osobno protiv tog čovjeka nemam apsolutno ništa, osim kao poduzetnik, što mogu reći predsjednik HUP-a, da sam dva pisma slao da se projekti koji su usvojeni od strane grada i savjeta za urbanizam grada Splita realiziraju, da se puste, da grad napuni proračun, da zaposlimo građevinsku operativu, da zaposlimo ljude, da sagradimo te objekte koji su predviđeni u gradu isključivo voljom Keruma, to treba reći, to je činjenica naprosto. Ti projekti nisu realizirani. O gradskim projektima Bračke, Manđerove, Vukovarske, gdje su projekti prošle vlasti, građevinske dozvole bile napravljene, a on apsolutno uopće to nije niti pokušao realizirati. Dakle, realiziran je jedini projekt ispred njegovog hotela i sad se to predstavlja kao kapitalni projekt grada Splita, koji je dobar projekt. I projektant ga je dobro napravio i dobro je izvedeno i ta riva je fantastična stvar, ali ipak notorna činjenica da je to napravljeno ispred njegovog hotela i da dalje od te rive u Splitu se nije napravilo ništa. I to je žalosno da u 4 godine, evo skoro mandata, osim te famozne rive koja se kilavi već 3 godine, praktički nije napravljeno ništa. Čovjek koji intervju daje u kafiću za medije Hrvatske, čovjek koji je zadnji put na poslu bio ne znam kad, ne znam na čemu bazira svoj budući mandat na tom mjestu. A vjerojatno na nekim anketama, eto. I pa ja mu... svi imaju nekakve ankete, stranke. Ja mislim, ako on ne uspije nagovoriti HDZ da ga uzme u koaliciju, a to bi bila kardinalna greška HDZ-a po meni, onda Kerum, on nema šanse da bude više gradonačelnik ni u teoriji, a njegova lista, ako dobije jednog vijećnika, to je maksimum. Najavljena je koalicija SDP-a, HNS-a, HSU-a. To je poznato. Kako komentirate i kandidaturu, odnosno stanje u anketama SDP-ovog kandidata Baldasara? Pa meni je uopće čudno bilo da je SDP kandidirao takvog kandidata, tog profila, sa takvim backgroundom kao što je gospodin Baldasar, ali to je odluka SDP-a i oni valjda misle da je taj kandidat najbolje što oni mogu iznjedriti. Tako oni to misle, birači će to na sljedećem izborima valorizirati. Ja opet kažem, mene samo zanima da svaki od tih kandidata kaže što je u životu, čime je to upravljao, što je napravio, da, koji su rezultati njegovog rada, gdje dobro, dočekat ćemo predizbornu kampanju. Gdje je bio za vrijeme rata, recimo, da li je prikupljao za njih, nešto, gdje su bili, ne znam, što su zob, pšenicu ili nešto i tako. I vidite ovaj, zašto bi neko htio biti gradonačelnik? Nije dovoljno htjet biti gradonačelnik, dignut ruku, doći, napraviti pres konferenciju negdje i reći ja želim biti gradonačelnik. Za biti gradonačelnik treba imati planove, vizije, treba imati dobar tim ljudi oko sebe, treba jednostavno moći htjeti i znati. Od ovog svega do sad što je viđeno, jedan vrlo mali broj bi se usudio reći da bi mogao krenuti u tom smjeru, ali opet tako svega, odnosno samo 20 godina demokracije u Hrvatskoj, čini mi se da nije dovoljno da ljudi razmišljaju na taj način, već mnogi razmišljaju o potpuno drugim stvarima osim onome što bi za grad trebalo biti jako bitno, a to su projekti. Koliko je projekata, kakvi su projekti, ko može realizirati te projekte, koji je taj tim uz gradonačelnika koji bi mogao
ovaj grad dovesti na mjesto koje ga pripada, da se pokrenu infrastrukturalni projekti, da se oni financiraju iz projekata privatnih poduzetnika koji pune proračun i da jednostavno to sve skupa završi na kraju četverogodišnjeg mandata sa jednim prosperitetom grada Splita u kojem bi se trebalo zaposliti bar 15.000 ljudi u sljedećem mandatu. I pitanje za kraj. U Makarskoj osnivate visoku fizioterapeutsku školu, dakle vaš jedan novi projekt. Dokle ste stigli s tim? Pa je, da, to je projekt isto koji traje evo već 5. godinu, hvala Bogu kako kod nas to ide. Čini mi se da je taj projekt stvarno pri kraju kako sad stvari stoje. Uz srednju zdravstvenu školu, privatnu u Splitu, zubnu tehniku i fizioterapiju, Makarska i specijalna bolnica Biokovka kao nastavna baza bili su jedna vrlo interesantna tema za napraviti jednu visoku zdravstvenu školu i ja mislim da od sljedeće akademske godine da će fizioterapeuti koji žele u visoku školu ići moći u Makarskoj se školovati dalje, ali za sada nek to ostane na tome. Čim budu gotovi svi dokumenti, kažem, evo, čini mi se da smo pri kraju, ali to čini mi se opet može još naići na nekakvu začkoljicu, preprekicu, ali stvar je vrlo, vrlo blizu kraja. Želim vam puno uspjeha. Hvala na gostovanju u emisiji ovog tjedna. Vidimo se za 7 dana. Poštovani gledatelji, eto vam, bila je to emisija Iskoristi dan, a moj gost je bio gospodin Hrvoje Marušić. Svakih 7 dana analiziramo tjedna događanja. Biće tako, vjerujem, opet za tjedan dana. Ostanite dalje na programu Kanal 5 televizije.